pod motom Dobrom knjigom za dobro djelo i članovi Brodsko-posavske mladeži HDZ-a uključili su se u akciju na nacionalnoj razini. Mladež Hrvatske demokratske zajednice zapravo kroz sve svoje aktivnosti i kroz cijelo svoje djelovanje vodi brigu, dakle nastoji voditi brigu o novim generacijama, o važnosti obrazovanja, dakle, a kad govorimo o obrazovanju, na prvom mjestu je čitanje. Čitanje od književnih djela do nekakve stručne literature i tako dalje. Stoga smo mi zapravo prepoznali potrebu u mladeži za čitanjem, za poticanjem mladih na čitanje i organizirali ovakvu jednu akciju. Na Korzu su stoga od jutros prikupljali knjige svih žanrova, oblika i namijenjene svim generacijama. Prikupljamo knjige koje ćemo donirati školskim knjižnicama kojima je to zaista potrebno. Naš slogan je Dobrom knjigom za dobro djelo i na taj način nastojimo našim sugrađanima dati do znanja da je obrazovanje zaista bitno i da probudimo tu svijest o čitanju, a i da našim školarcima omogućimo kvalitetnije obrazovanje. Uz knjige u kojima će uživati školarci, dio literature ide i na drugu adresu. Odlučili su da to bude interni odjel Slavonsko-brodske opće bolnice, gdje će pokoji knjižni naslov zasigurno pacijentima barem djelomično olakšati bolesničke dane.